This is the Rescue 3 system for water rescue. Jedan od ponajboljih kineskih spašavateljskih timova na velikim sportskim događanjima na vodi, Beijing Boat Legend Water Rescue Team, već 6. godinu svoje vještine usavršavaju kod Hrvatske gorske službe spašavanja. Mogli su otići bilo kuda dalje, ali sviđa im se naš način rada i način uopće kako mi spašavamo i kako obučavamo. Zbog toga su posljednji tjedan u ožujku proveli na hrvatskim vodama i planiraju se vraćati svake godine. Ono što su oni prepoznali to je da naši instruktori se ne srame dati svoje znanje, nego stvarno sve ono znanje i iskustvo koje su stjecali kroz godine, oni su to prepoznali na najbolji mogući način i zato se vraćaju. Ovaj tim kineskih spašavatelja su volonteri, baš kao i HGSS-ovci, i već imaju iskustva sa spašavanjima na vodama koje su, u odnosu na hrvatske, puno veće i opasnije. We are the best water rescue team. So in China, we do rescue service for all the big sports events, water sports. Also, we attended flood rescue. Mi možemo naučiti to veliko iskustvo rada na jako velikim vodama. Visokovolumnim, velikim, dugačkim vodama gdje su poplave velike, oscilacije su velike u padu vodostaja i u dizanju vodostaja i općenito sve je više puta jače nego na našim vodama. We have them maybe bigger and longer river. The bigger river. Now, like here is more quiet. Also, some creeks in the mountains, but our rivers are bigger, stronger. Već smo gledali jedan video iz poplave u Kini. Stvarno, kod nas bude jako loše, ali ono tamo je izuzetno loše. Ipak na izgled miroljubive Korana i Kupa pokazali su se izvrsnim poligonima za vježbu. Doesn't matter big or small, it's good place to learn or practice the basic skills. It's very important. So if you are skilled and experienced in this kind of river, then we can step into next level. Na njima su obnovili svoje međunarodne licence, a i učili više o naprednijim tehnikama spašavanja na vodama. Overall, it's great. It's about management, about equipment, about the skills. We all have a lot of things to learn. About how to set up and use the rope system, how to do self-rescue and help others in the white water. Ćemo najprije te sigurnosne mjere, tako da bi njihovi članovi tima i sami oni ostali živi. To nam je najbitnije kao i kod nas. Ova spašavateljsko-hrvatsko-kineska suradnja počela je još 2017. Kada sam prvi puta otišao u Kinu na poziv kolega koji su se spremali organizirati jedno međunarodno natjecanje i već iduće godine u toj organizaciji sudjelovala je naša ekipa. Ta početna natjecanja su bili priprema za organizaciju i provedbu osiguranja na svjetskom kupu. Znači tamo je bilo službeno natjecanje, svjetski kup. I tamo je naša ekipa briljirala, iako je bilo puno intervencija. Možemo reći da je tamo bilo jedno izuzetno opasno mjesto, gdje su čak i razmišljali na to mjesto da se na tom dijelu bi možda i ne bi vozili natjecanje, ali uz jednu izuzetnu pripremu i iskustvom sa najmanjim sredstvima, jednom bambusovom granom, jednim užetom za bacanje, plopom, napravio se takav sistem da jednostavno oni nisu mogli vjerovati, a koji je naravno i radio, znači bio je uspješan, tako da na svu sreću nije bilo intervencije, ali su sve prošle onako kako trebaju. Zapravo oni su tada i prepoznali kvalitetu, iskustvo i znanje. Suradnja se nastavlja i dalje. Ove godine HGSS-ovci odlaze u Kinu, a već iduće Kinezi se vraćaju u Hrvatsku jer they are really top level in the world, so it's really helpful and valuable to learn from them.